Vrijeme je za dnevnik Osječke televizije, u današnjem izdanju donosimo. Poljoprivrednici očajni, u proljeće poplave, u ljeto suša, usjevi im nikada nisu izgledali gore, a sve ukupna šteta i do pola milijarde kuna. Više od 22 milijuna kuna vrijedan projekt uvođenja kanalizacije u općini Ernestinovo, koji će konačno zaživjeti tijekom 2016. Ljeto u Slavoniji obilježila bogata ponuda kulturnih programa. U Šećeransko jezero u Belom Manastiru održan 10. jubilarni međunarodni Land Art Festival Slama, u Čepinskim Martincima održana kulturno-gastronomska manifestacija Kukuruzijada. Ova godina, kao i gotovo svaka prethodna, u poljoprivrednom smislu za neke kulture predstavlja katastrofu. Osim suše koje su trenutno aktualne, proljetnih poplava u dijelu Osječko-baranjske županije, kao i gotovo preko noći donesena odluka o novom klasificiranju pšenice, mnogim seljacima udarila je posljednji čavao u lijes njihova rada. Ne fair, odgovor je baranjskog poljoprivrednika Petra Pranjića na pitanje kako može opisati državnu politiku vezanu za odnos prema selu. Posebice i pogađa odluka od prošle jeseni o novoj klasifikaciji pšenice. Mi znamo da je kodeks usvojen u 11. mjesecu prošle godine, znači u 11. mjesecu kad su sve površine već bile posijane. Vi niste imali pravo izbora nekakoga, dobili ste sjeme od dobavljača, kako ste dobili, tako i posijali. Dati nekakovo, pod navodnicima, sjeme i očekivati sada od proizvođača protein, to je nefer, dovedeni smo uza zid. Mnogi poljoprivrednici ostali su iznenađeni ovakvom odlukom s obzirom da im je pšenica svih prethodnih godina bila klasificirana kao prva, no od ove godine ona postaje klasa stočne hrane. Pod navodnicima da nema dovoljno proteina i glutena, jeli, i ostali parametara bilančevina. Smatramo se prevarenim, pogotovo zato što ne znamo na koji način se određuje protein. Vi kad dođete kod otkupljivača u silos, on vas uputi na istovarno mjesto, a vama radi vaš uzorak dok ste vi tamo na košu i u koloni. I otkud ja znam da li je to moja pšenica unutra kontrolirana svagdje na zapadu i u normalnom svijetu, vi imate pravo biti prisutni kod svog uzorka. Osim otvorenog prostora za manipulaciju, kaže Pranjić, ovako postupanje vodi samo ka daljem uništavanju Slavonije i ljudi koji žive od poljoprivrede. Oni koji opstaju polako se prebacuju na nove kulture, voćarstvo, povrtlarstvo i uljarice. Ide se na grah, ide se na uljarice. Uljana repica je izuzetno tražena bila, bit će i na godinu. Ide se na suncokret, ide se na soju. Sve više i više izlaze iz proizvodnje pšenica. Sijat ćemo je toliko da zadovoljimo plodored i onu količinu da bi ostvarili pravo na poticaj, jer ne možete istu jednu površinu posijat pod jednom kulturom. U vremenu koje dolazi, seljaci će morati početi saditi ono što tržište dobro plaća i traži, a tradicionalna poljoprivreda polako će ustuknuti pred novim trendovima. Mi imamo slučaj u Baranji, smo krenuli s jednom lijepom pričom. Mi izvozimo za Austriju durum pšenice. To su male količine, bile 1000-2000 tona, ali ove godine, ako Bog da, zaživit će i više, koja je plaćena, da ne vjerujete, 320 eura s troškovima dovoza u Austriju. Tako da pojedini moji prijatelji koji radimo skupa su ostvarili prinos od 2 kune po kili kad su odbili sve troške i izvezli takvu pšenicu. I u takvim slučajevima poljoprivrednici se sami snalaze, jer, kako kažu, pomoći od vlade nema. To dovodi do sve većeg izvoza kvalitetnih hrvatskih proizvoda u inozemstvo. Bogu hvala, mi smo fizički i prirodno naslonjeni na granice Europske unije, to je Mađarska s kojom radimo. Nama je bliže doći iz Baranje, koji smo uz granicu u Mohač, nego u Čepin, dove svoj suncokret. I tamo ste bolje plaćeni bez odbitaka, tamo ste brže plaćeni, tamo je cijena uvijek bolja 20-30. To je rješenje i treba u tom smjeru ići. Dok god u Hrvatskoj poljoprivredni proizvodi budu financijski opterećeni različitim nametima, lošim političkim odlukama i sumnjivim otkupljivačkim lobijima, hrvatskoj poljoprivredi crno će se pisati, zaključuje Pranjić. Više od 22 milijuna kuna vrijedan je projekt uvođenja kanalizacije u općini Ernestinovo, koja će konačno zaživjeti tijekom 2016. Pored ovog dugogodišnjeg i doista kapitalnog projekta, vodstvo ove općine na domak Osijeka spremno je uskoro pokrenuti i projekte izgradnje novog dječjeg vrtića te početne faze uređenja rekreacijskog centra u naselju Ernestinovo.
Prije 12,5 godina projektiranjem je vlastitog zatvorenog sustava filtriranja i odvodnje započeo kapitalni projekt uvođenja kanalizacije u općini Ernestinovo. Njenih oko 2200 stanovnika u 21. stoljeću svakako zaslužuje, a općinsko vodstvo svojim radom iz godine u godinu im i omogućava porast životnog standarda. I sad smo završili cjevarenje prve faze, to je više od 85%, da kažemo, gotovo postavljenih cijevi sa oba dvije strane ceste i još samo nekoliko prepumpnih stanica i neke sanacije mostova i nogostupa koji su napravljeni pri izgradnji. Mislimo da bismo na godinu razgovarali o priključcima i da bi taj sustav na godinu mogao biti u funkciji. Cijeneći vrijednosti ulaganja, ali i osnovne životne potrebe svih Ernestinovčana, ovo je jedan od najvećih projekata u povijesti ovog sela, nadaleko poznatog po umjetničkoj i kiparskoj koloniji. To je preko 20 milijuna kuna bez projektiranja, a imamo sreću da u ovoj godini ćemo potrošiti tih 20 milijuna kuna. Naravno da je i prva faza tu bila, pa projektiranje i tako dalje, ali u ovoj fazi, u ovoj godini, 20 milijuna kuna je nešto s čim se posebno ponosimo. Načelnik općine pohvalno se izražava ulozi Hrvatskih voda u ovom velikom infrastrukturnom zahvatu, zašto je izdvojen i značajan iznos iz blagajne općine, čiji je godišnji budžet oko 5 milijuna kuna. 90% pokrivaju Hrvatske vode i 10% općina, iako je i to napor za malu općinu, obzirom da je to 1.700.000 kuna, što uopće za nas nije bezazleno, ali evo, smoći ćemo nekako snage, moramo naći i iznaći mogućnost da pokrijemo te troškove i da naravno dalje projektiramo, dalje radimo, jer je to zahtjev vremena. Danas bez takvog jednog pristupa općina samo može stajati, a to nikako ne želimo. Među nizom dokumentacijski već pripremljenih projekata posebno mjesto zauzima izgradnja nove zgrade dječjeg vrtića, čije je područno odjeljenje Mali princ trenutno u podstanarskom prostoru uz ambulantu. Mi smo predvidjeli za dvije grupe učenika, odnosno vrtić. U ovoj fazi imamo između 40 i 50 djece koja polaze vrtić. Nadamo se da bi taj trend i zadržali. To znači da nam je dosta dvije samo prostorije i naravno puno svi sadržaji koji zakon to predviđa, struka i tako dalje, ali imamo mogućnost uvijek nadograditi, obzirom da je plac dovoljno velik, ukoliko, daj Bože, se promijeni demografska slika, pa jedan put imamo duplo više djece. Načelnik Grajf kaže kako će nakon kanalizacije vrtića na red ponovno doći projektiranje i uređenje svih nogostupa u općini, koji se neće temeljito uređivati sve dok se ne završe svi podzemni radovi. U Hrvatskoj je trenutno oko 260.000 osoba bez posla. Dobra turistička sezona smanjila je jedan od gorućih problema u zemlji, barem privremeno. Situacija ide na bolje kad je riječ o zaposlenosti u cijeloj zemlji, pa čak i na hrvatskom istoku, iako se radi o jako malim pomacima. No u vrijeme krize svako novo, pa i očuvano radno mjesto, znači mnogo. 2015. spasa burze rada mnogi su pronašli radom u turizmu, dok su neki i napustili Hrvatsku kako bi si osigurali egzistenciju. U Vukovarsko-srijemskoj županiji porast zaposlenosti je zamjetan u zadnje dvije godine, iako se radi o malim pomacima na bolje. Tijekom 2014. prosječan broj nezaposlenih osoba kretao se oko 20.189 nezaposlenih osoba, što je 5,7% manje nego u 2013. Stopa je na kraju 2014. godine, stopa nezaposlenosti bila 33%, to je također 3,9% poena manje nego što je zabilježeno koncem 2013. 2014. broj poslodavaca koji traže radnike se povećao, pa se i to odrazilo na burzu rada. Da je traženo ukupno tijekom 2014. 5349 radnika, što je porast od 12,4%, i da je ukupno sa evidencija zavoda, obje evidencije, dakle nezaposlenih, zaposleno 12187 osoba, što je 14,8% porast. 12% od ukupno nezaposlenih su i korisnici novčane naknade, a veliku ulogu u smanjenju nezaposlenosti imali su i mjere aktivne politike zapošljavanja.
Ukupno je tijekom 2014. godine bilo 3561 osoba, dok je tijekom 2014. bilo 2319 novo uključenih. Dakle, jedan broj su tekle već ugovorne obveze u 2014. a 2319 smo uključili tijekom 2014. Tu je prilično velik broj osoba, preko 1000 osoba je uključeno za područje sanacije vezano uz poplave. Velik dio građevinske operative u Slavoniji trenutno je uposlen na poslovima obnove u poplavama stradalim područjima, no i projektima podizanja energetske učinkovitosti kuća i zgrada. Trenutno je u Hrvatskoj bez posla 260.000 osoba. S današnjim danom završava 10. jubilarni međunarodni Land Art Festival koji je u organizaciji Udruge Slama po drugi puta održan uz Šećeransko jezero kod Belog Manastira. Tijekom proteklog tjedna na toj su se lokaciji smjenjivale raznolike umjetničko-zabavne aktivnosti, obogaćujući pritom baranjsku turističku ponudu. Uz parafrazirani slogan "Umjetnici svih zemalja ujedinite se", jubilarno izdanje Međunarodnog Land Art Festivala Slama održano je od 3. do 9. kolovoza u okruženju Šećeranskog jezera. Osnovna tema ovogodišnjeg festivala bilo je jedinstvo, a umjetnici iz više zemalja ponovno su izrađivali atraktivne skulpture od slame. Ovo je 10. slama, tema je jedinstvo. Ova je druga godina ovdje na Šećeranskom jezeru u Belom Manastiru. Sinoć smo spalili brod luđaka i bila je uprizorena opera na vodi sa arijama iz opere Jalta Jalta. A za danas je spaljivanje kalašnjikova, najprodovanije puške na svijetu i s time jednim simbolom nasilja i agresije. Nju ćemo u suradnji sa plesnim studijom Shine i umjetnicima i članovima Udruge Slama na jedan ritualan način zapaliti. Festival slame po drugi je puta održan u Šećeransko jezero i po svemu sudeći ovdje će pustiti korijenje svog što dužeg, raznolikijeg i uspješnijeg postojanja. Ja bih volio, zaista mi se sviđa ovo mjesto, a i u ozbiljnim smo pregovorima sa gradom da dobijemo ovo zemljište u koncesiju na malo duži niz godina. Evo, umjetnici odakle su stigli, očigledno su se ovdje već udomaćili. Imamo Bojana iz Vojvodine, Mersiha iz Sarajeva, neki su stigli iz Zagreba, sa Riječke akademije, Širokobriješke, tako da, evo, nismo možda sad toliko stranaca uspjeli ove godine dovući, malo nam je budžet se smanjio, ali evo, ekipa je zaista vesela i fantastično smo radili, unatoč ovim vrućinama. Mladi vojvođanski umjetnik Bojan prvi je puta na festivalu kojem će se zasigurno i u buduće vraćati. Ovo je moj prvi put i zahvalan sam Nikoli Faleru što me je pozvao. Inače, moj rad je džeram vojvođanski, a prepoznatljiv je i u Baranji, tako da pošto se bavim slikarstvom, u slikarstvu jedna od mojih tema je džeram kao simbol života i drago mi je što sam mogao svoju ideju da prikažem u drugom mediju i da ga prikažem u skulpturi. Festival slame može se doživjeti i u obiteljskom izdanju, te unatoč vrlo visokim ljetnim temperaturama. Dolazimo često, svake godine pokušavamo doći na Slama Art Festival i sviđa nam se i djeca to vole i nikad nam nije problem. Najbolje nam je bilo kad je bilo u Osijeku jer je bilo najbliže, ali nije problem doći u Beli Manastir. Ovdje je ljepše malo još tako na otvorenom i poseban čariš tih ima recimo ovako. Evo Luka, kako se tebi čini ovdje? Dobro mi je, uvijek volim doći na slamu i jako sam onda sretan i osjećam se jako dobro. Što ti se ove godine najviše sviđa, koji neki lik ili nešto, što ti je najljepše? Ova je tu balerina. Lisa, kako se tebi čini ovdje? Super. Jesi ti ovdje isto prvi put ili si već dolazila? Mislim da mi je prvi put. Što se tebi najviše sviđa ovdje? Ova balerina isto. Hoćeš ti možda danas sutra isto pokušati nešto tako napraviti? Ne znam, ako budem imala vremena. Među sve brojnim sudionicima, ali i volonterima festivala, dvije su mlade Osječanke koje su se očito zaljubile u miris slame i cijelog umjetničkog ozračja. Više puta sam bila na slami kao posjetiteljica, odnosno kao gledateljica, ali od prošle godine sam počela nastupati. Prošle godine sam nastupala sa plesnim klubom Shine, a ove godine ću nastupati s njima danas. A jučer sam nastupala sa svojim dječkom kojeg sam upoznala prošle godine upravo na slami. To znači da ćeš ostati svake godine ovdje uredni sudionik ove slami?
Pa da, jako smo se povezali sa svim ljudima koji dolaze, jako je lijepa atmosfera i mislim da ću dolaziti u budućnosti. Ovo mi je prva godina da sam ovdje. Kako se od slame, kako se slama izrađuje, kulture, sve. I vrlo je jednostavno i lijepo i zanimljivo i društvo ovdje, znači stvarno nam je super. Super smo se zabavili, sve baš ono, sve najbolje i pozivam svakog kog zanima da dođe. Jer ovo je jedinstveno, znači stvarno je super. Kulturno-umjetničko društvo Čepinski Martinci iz istoimenog mjesta u općini Čepine organiziralo je svoju već tradicionalnu kulturno-gastronomsku manifestaciju popularnu kukuruzijadu. Uz miju mirise raznolikih kukuruznih delicija, središtem čepinskih Martinaca, razlijegala se i pjesma kulturno-umjetničkih društava pristiglih iz gotovo svih dijelova Hrvatske te Bosne i Hercegovine. Defileom kulturno-umjetničkih društava u tradicijskim narodnim nošnjama i službeno je otvorena 7. kukuruzijada u Čepinskim Martincima. U selo su oko 600 žitelja i ovog se puta sjatilo više no dvostruko više posjetitelja, željnih pjesme, plese i kušanja, starih narodnih jela od kukuruza. Cijelo selo mirisalo je na kuhane i pečene kukuruze šećerce, na kokice, proje, peciva i kolače, na domaći kruh i žgance, ali i na sjajno raspoloženje satkano od narodne pjesme, svirke i plesa. Manifestacija je to koja evo već 7. godinu živi i prerasta svake godine u sve veće druženje, evo ja bih rekla, jer manifestaciju smo baš tako zamislili, kao jedno veliko druženje na otvorenom koje će nas sve vratiti u nekakva vremena djetinjstva. Evo, vrijedne ruke naših članova Kuda Čepinskih Martinaca prirede sve ove delicije koje se mogu vidjeti iza nas. Moram naglasiti, znači, da je sve izrađeno od kukuruznog brašna i kukuruza uz dodatke evo raznog pekmeza, uglavnom domaćih proizvoda. Sve kukuruzne delicije moglo se kušati potpuno besplatno uz možebitnu simboličnu darovnicu po vlastitu izboru namijenjenu radu mjesno kulturno-umjetničkog društva. Ja moram stvarno reći da sam jako ponosna. Naš kut djeluje tek 8 godina i u tih 8 godina jako smo puno napravili. I ako vam kažem činjenicu da nas je trenutno 50-ak članova i da kroz godinu evo imamo 3 manifestacije koje zaista žive i jako su lijepo posjećene, to je naše pokladno martinačko sjelo, to su naše tamburaške večeri i evo naša kukuruzijada. I uz sve to evo još imamo jednu jako aktivnu dramsku sekciju koja isto lijepo i uspješno radi. Gosti 7. kukuruzijade bili su društva i pjevačke skupine iz Zagorskog Beletinca, Rakitovice, Rokovaca, Andrijaševaca, Kešinaca te mjesta Biogradci iz Bosne i Hercegovine. Pa ja ne znam po koji sam put, dakle evo i obiteljski upalim svoje vozilo ovoga, više puta Čepinske Martince podsjetim, veoma dragi prijatelji, a svoje sam društvo od ove godine prvi put ovdje. Znači sa ciljem da mi promoviramo našu lijepu Hercegovinu, a ne možda kako nam je neki nameću ili predstavljaju svojim načinom. Mi smo to došli od oko 30 članova da to prikažemo u najboljem svjetlu, ono u stvari šta jeste Hercegovina. Evo vi ste se vjerojatno već upoznali s ovim slavonskim delicijama od kukuruza, cijeli jemovnik. Kako ne, ja kažem, ja jedno 3-4 puta godišnje posjetim Slavoniju, Slavoniju zbilja volim. A naročito ona povijest kada je fra Didak Buntić doveo gladnu djecu iz Hercegovine te davne godine kada je vladala glad i suša. Ne znam, otad, evo, kao čuvar hrvatske tradicije u Hercegovini, bavim se inače 11 godina folklorom, istražujem, volim svoju tradiciju, volim vezati ljude i spajati sa svih strana svijeta i u toj Slavoniji ima te, kao što kaže današnja mladež, kemije. Mora postojati nešto što nas privlači. I sav autohtoni starinski dekor bio je dakako sačinjen od kukuruza. Zasluga je to vrijedne Mire Pavošević koja spretno izrađuje lutke i sve ostale ukrasne predmete. A ovo sve radimo od šuške, od kukuruza, jel? Oguli se klip, osuši i zaberem si lijepe primjerke i pravim tako figure, cvjetove, vjenčice, ptičice, šta god mi pane na pamet. Koliko dugo se bavite tim hobijem? Pa bavim se dosta dugo, a sa kudom malo više. Da, a dosta dugo radim. Ko vas je naučio takvoj vještini? Pa ja sam od uvijek voljela nešto što drugi ljudi ovdje nisu radili. Pa sam razmišljala s čim da se bavim, pa mi onda ta šuška nešto posebno. Ona je toliko podatna, od nje stvarno možete, ne znam šta ne možete, pa mislim eto vidite. Uz razna kukuruzna jela, posjetitelji su mogli uživati i u vrhunski spravljenom ribljem specijalitetu, šaranu na rašljama. Zabava uz vrhunski glazbeni program sastava Šokci i Ceciliju potrajala je dugo u noć.
I ukoliko ste propustili ovu sedmu, nemojte nikako propustiti sljedeću, osmu kukuruzijadu u Čepinskim Martincima. U petom kolu prve Hrvatske lige nogometaši Osijeka gostuju u Koprivnici gdje će pokušati srušiti neugodnu tradiciju po kojoj protiv Slaven Belupa ne znaju za gostujuću pobjedu još od 2007. Nakon četiri kola Osječani su osvojili pet, a Koprivničanci samo tri boda. Slaven Belupa ove sezone još ne zna za pobjedu, pa će zasigurno učiniti sve kako bi ostvarili protiv osječkog prvoligaša. Sve mi je poznato o toj tradiciji o kojoj se jako puno priča u Koprivnici, do koje ja moram držati. Ali ne želim da me opterećuje jer mi radimo jednu novu ekipu, ekipu koja ne smije se vraćati unazad nego mora gledati naprijed. Besek i dalje ne računa na ozlijeđenog kapetana Kurtovića dok se oporavio vratar Mikulić koji će ponovno zauzeti svoje standardno mjesto među osječkim vratnicama. Atmosfera u ekipi je dobra, imali smo neke sitne probleme, tu moram reći da smo imali jedan nesretan detalj u kojem nam je Mario Maslač bio odsutan zbog jedne nesreće koja mu se dogodila u obitelji, tako da za ovu utakmicu mi nećemo moći računati na njega. A svi ostali dečki manje više su fit, spremni, vidim da su ambiciozni, jer nas očekuje jedna vrlo, vrlo zahtjevna utakmica. Mi smo svjesni toga da nas čeka jedna teška utakmica, jedan težak protivnik, koji će sigurno težiti tome da ostvare svoju prvenstvenu pobjedu u ovoj sezoni. Ali mi se ne trebamo puno opterećivati njima. Mi se trebamo krenuti sebi, našim razmišljanjima, našim ciljevima, našoj igri. I ako budemo na onom nivou kojem trebamo biti, mislim da ne bi trebalo biti nikakvih problema. Večerašnji prvenstveni susret nogometaša Slaven Belupa i Osijeka počinje u Koprivnici u 21 sat. I novi će tjedan početi pretežno sunčanim, vrućim i vrlo vrućim vremenom. U kopnenim će predjelima biti slabog, u gorskim i istočnim predjelima povremeno umjerenog jugoistočnog i istočnog vjetra. Jutarnje temperature zraka kretat će se od 15 do 23 na kopnu, a najviše dnevne temperature u kopnenoj Hrvatskoj bit će većinom između 30 i 37 Celzijevih stupnjeva. I bilo je to sve u Dnevniku Osječke televizije. Lijep vam pozdrav i ostanite uz naš program.